Pobože Bog, braće i sestre, nalazite se na Metanoja televiziji na pravom mestu. Sa nama je moja draga prijateljica, prof. dr. Nada Kostić. Profesorko Kostić, dobrodošli na Metanoja televiziji. Pomože Bog, boje vas našli. Sad nam treba pomoći. Sad se nalazimo u jednoj tragičnoj situaciji, ne samo kod nas, nego i na globalnom nivou, pa bih vas zamolio da prokomentarišete tu situaciju. Pa ja sam svojom prvom pojavom, po tome me, dragi gledaoci, evo da vam se obratim svima koji ste me podržavali i vama koji niste, da vas uverim da ja zaista uvek govorim istinu i da je istina za mene svetlost. Bog voli istinu, Bog ne voli laži i sve što je lažno u životu pre ili kasnije ispliva na površinu i pokaže se. Tako da mislim da u ovo vreme nam je potrebno mnogo pozitivne energije i zaista se vrtimo oko nekakvih energija i onih kosmičkih koje su prošle astrološkim putem, ali tako došle u neko isto vreme kada su se pojavile i ove ljudskom veštački izazvane, sa određenim naravno ciljem, a planirane, tako, belodanjene, sve smo pročitali i Rockefellera i Gatesa i čak i ovoga generala Pajka iz 1871. godine, koji nije ovim imenima nazivao stvari, ali zapravo radilo se o tim stvarima i o tim fazama koje ćemo proći. I mi ih zaista sada prolazimo, kao što smo prolazili u prošlosti. Ali postoji jedna, nešto što sam ja zapazila sad, sve ovo ulazeći sve dublje i dublje u problematiku, od onog prvog dana nije se promenio moj aspekt te pandemije, nazovi pandemije, da zapravo to nije pandemija. Znači sve ovo sad što se nalazi u onim stranicama doktora prava i poznatog doktora Filmiha koji je uputio tužbu, naravno Nemačkoj, ali će to sad ići kao zajednička tužba i Amerike i Kanade, ali uvijek je veća šansa kad je zajednička tužba više naroda, a tu se moramo i mi priključiti jer mi znate da mi ne imamo nezavisno sudstvo, mi ne imamo odvojenu izvršnu od zakonodavne vlasti i tu zapravo problem, znači neimanje slobode, nepoštovanje ljudskih prava i upravo ta, kako da kažem, nedostatak nezavisnosti institucija. Ako policija ne radi isključivo svoj posao i ne brani narod, jer je zbog naroda tu, ako BIA ne štiti i ne vodi računa o bezbednosti naroda, jer je zbog naroda tu, i ako naravno vojska ne brani narod i ne izađe po potrebi da taj narod zaštiti od svega što ga snalazi, od njegove sopstvene vlasti, pa da ne kažem da to ide čak do onoga što nazivamo genocidom, a u ovom slučaju još gore, genocidom sopstvenog naroda. Mi se moramo priključiti drugim asocijacijama, jer je situacija, kao što je rekao gospodin Mitrović, situacija jeste na globalnom nivou, zato što se i radi o globalizmu kome je došao kraj. Prirodno mu je došao kraj i neoliberalizam. I šta je zapravo uzrok? Ja sam to rekla pri prvom nastupu. Uzrok jeste taj pad monetarnog fonda. Jeste ono što se godinama razvija, taj takozvani inflamatorni i neinflamatorni novac. Znači kad je neinflamatorno znači zapaljenje, neinflatoran, neinflacijan, da, znači ne dovodi do inflacije, tako, to je zdrav novac. Ali vidite šta se desilo u tom globalističkom svetu, pre svega u Americi, broj 1. Desilo se da se novac štampao bez pokrića i da zapravo prouzrokovao jednu ozbiljnu inflaciju i vodio pravu depresiju, kao što je bilo 29. i 39. godine. I zapravo takvo stanje stvari neodrživo je i za one milijardere koji imaju na stotine milijardi, jer te stotine milijardi više ne vrede stotine milijardi. One vrede sad, recimo, možda, da kažemo, 20.000 dolara, a ne, recimo, milijardu dolara. Znači, strašan je gubitak i to je stanje neodrživo i zahteva određeni reset. Znači, moramo resetovati društvo i to je bilo i u prošlosti. I zato tada, kao najunosnija stvar, se smatra prouzrokovanje ratova. Nađe se neki povod, vi znate da uvek postoji povod i uzrok. Uzrok je ovo, a nađe se neki povod koji će se, proglasiti za nastavkom rata, narod neće razmišljati, ići će u rat, borit će se i tako dalje. Tim ratom će se zapravo izvući iz ove finansijske, da kažem, katastrofe, ali zapravo izgubit će se, urušit će se, narod će ginuti, mladost će ginuti, mislim, natalitet će se smanjiti i tako dalje. I sada u ovo vreme, isto tako i pandemije koje se javljaju ne slučajno, nikad slučajno, nego po nekoj zakonitosti kada se dođe do ovih situacija, onda pandemija isto tako može da promeni stvari, je li tako? U ovom slučaju ova pandemija i prethodne su bile zamišljene da budu kao ova, ali nisu uspele. Nije ni ovo uspelo do kraja i ja mislim da neće uspjeti i da ćemo se mi izvući na jedan miran, a normalan način iz svega ovoga, jer moraju da postoje sile svetlosti koje će se boriti protiv ovih sila mraka. A sila mraka, samo da nagovestim, vi ste već čuli, a da ne ponavljam, mnogo je na tome radio gospodin Aleksandar Mitrović, i čak snimi i dokumentarni jedan, da kažem ovako, kao film, i bukvalno, znači, otišao u daleku prošlost formiranja tih, da kažem, porodica, koje zapravo nisu, recimo, živele su u Italiji, u razvoju, ali nisu poreklom iz Italije, nego iz nekih krajeva Azije, pa su se tako širile po čitavom svetu, i koje su zapravo to crno plemstvo dale određene posle svoje naslednike koji su bili zaduženi za određene regione na kugli zemaljskoj, ali su se uvek bavili tim crnim i lošim stvarima, da ne kažem kriminalom. I naravno u cilju zarade. Bili su jako bogati, a ko je bogat, kao što vidite, taj je i moćan. Ali pored njih, samo da napomenem, recimo, vezano za neke korporacije. Vi imate korporacije. Korporacije sad kad kažete zvuči nešto jako crno i loše. Jer korporacije su upravo te koje doprinose, kao i bankari, upravo ovom sistemu zbog koga mi moramo da odemo u neki rat ili u neku pandemiju. Što naravno narod ne želi, što naravno nije dobro. Ali oni koji nas vode, političari recimo, oni koji su predsjednici, oni su zapravo samo figure. Oni mogu biti i klonovi, pričat ćemo posle o tome. Oni mogu biti i klonovi koji će dobijati određena naređenja od onih koji se nalaze iza njih, koji su u senci, a koji će zapravo voditi čitavu ovu stvar. Vidite, mislim, činjenica je da je nama jasno da Bill Gates nije znao ništa, baš mnogo ni o IT-u, informacijalnoj toj tehnici, a kamoli o medicini. Ali vidite, on je sad glavni čovek koji je vezan za te korporacije. Cilj je naravno profit, i to veliki profit, ali to su ljudi izvitoperene, kako da kažem, evo, imate jednog doktora i polupsihologa i imate jednog pravog psihologa, magistra. Pa eto, možemo se složiti da ti ljudi tipa Billa Gatesa i ostali koji su oko njih, da ih ne pominjem, da tu nešto ipak nije normalno. Pa i svih njihovih produženih ruku, oni kažu, bilo je reči da će Trump ili tako i sve to uništiti glavu te zmije. Jer vi kad uništite glavu zmije, vi ste već uradili mnogo. Međutim, šta je sa onim pipcima? Hidra ima pipke, vi sečete jedan, izraste drugi, sečete jedan, izraste drugi. To su ove naše vlade. Jer ko je postavio nama te vlade? Koji su ti ljudi koji su se nudili? Sad čujem skoro u jednom izveštaju da se i naš predsjednik nudio i nudio i nudio, sa naravno obećanjem da će izvršiti sva naređenja koja bude dobio, i to je verovatno bilo i sa drugim i trećim i četvrtim, i oni su jednostavno se već postavili potpuno beskrupulozno, ne poštujući nijedan zakon, ne poštujući sopstveni ustav kao vrhunski akt jedne zemlje. Pa šta da kažemo dalje o odnosu takve vlasti prema narodu? Mi smo tu samo taoci, mi smo već nekakvi robovi, a sad treba da postanemo, da se naš mozak veže za onaj kompjuterski, veštački, i da postanemo neki hibridi, znači ne ljudi koje će na dugme neko da upravlja njegovim mozgom, mislima, ovaj neće ni biti svestan šta radi ili radi u takvom stanju, i koji će nam smanjiti sva, ukinuti zapravo sva naša ljudska prava, i koji će moći na kraju i pritiskom na dugme da nam oduzme i život. Znači ono što je najvažnije u tom novom svetskom poretku i zašto oni daju ove vakcine, zato što i vakcinama nas još jedan korak dalje, one koji su preživjeli, tako da kažemo, pandemiju, pod navodnicima, koja nije bila pandemija, nije zadovoljavala zapravo uslove pandemije, i to se sad pokazalo, i to je sve sažeto u ovim tužbama koje mi zajednički, ovaj narod koji se digao na noge u svim zemljama, mi jednostavno moramo svuda, ako želimo da padne ta glava, koja više čak nije ni u senci, kao što vidimo rasvetljena je, znači neki ljudi su prodrli u istoriju svega toga i razvoj, pa mi sad znamo da se neki od njih koji žive recimo u nekim italijanskim gradovima ili tim njihovim tako državicama, nisu državice ali regionima, da su oni zapravo vezani za velike kompanije, evo sad pričamo o zdravstvu, kao što je kompanija Merck, koja se isto bavi proizvodnjom vakcina, pa su vezane za kompaniju Bayer, koja je isto poznata. A to su sve kompanije koje su davale nedovoljno ispitane, opasne lekove koji su posle povlačeni iz upotreba, mnogo ljudi imalo neželjene efekte, stradalo, umrlo i tako dalje. Znači sve te korporacije spadaju u jednu vrstu mafije. Neki su govorili da je to treća mafija na svetu. Sad je ona došla, naravno, pored posle narkomafije i mafije vezane za oružje, imamo nju kao treću, ali ona je možda čak negde i druga, a zapravo imamo sad mafiju koja je vezana za trgovinu ljudima i decom, što je najstrašnije, decom. Imamo jedan potpuno amoralnu kaljugu, kako kaže gospodin Mitrović. Amoralnu kaljugu imamo ne sad zbog pandemije COVID-a, nego smo je imali mnogo pre. Mi smo gledali oko sebe ljude koji su izgubili empatiju, a koji su pritom postali slepi, postali su daltonisti za dobro i zlo, pa mešaju to dobro i zlo, isto im je jedno i drugo. I jednostavno, oni koji to nisu, su mnogo ređi nego ovi koji su zagrizli, koji su prodali, kako ja kažem u mojim pesmama, dušu đavolu. To je strašno. I vi zaista od tih ljudi ne možete sad očekujete da tako lako razumeju vas od prve u onome što govorite i diskutujete. Morate uvek imati jezik da vas razume i onaj nepismeni, a ne samo nekakav čovek koji je stručno visoko spreman da razume ono što govorite. Jer mi jesmo tu da vas probudimo. Mi jesmo tu da naše ešalone zdravlja, da naše ešalone slobode i života pre svega, jer nema života bez slobode, povećamo, da nas je svakim danom sve više i više uspravnih i budnih i da jednostavno izađemo, čisto mirno da izađemo i pokažemo naš bunt. A već je odlučeno da pošto na zemlji, zapravo na planeti, sve zemlje, da kažemo, nisu države nego korporacije, registrovane sa sedištem u City of London. Ja sam našla i zemlju Srbiju, i Makedoniju, i Hrvatsku. Našla sam mnoge zemlje koje su, znači sve su korporacije. Znate šta to znači? Da smo mi već nečiji robovi. Pa mi smo njihovi robovi, mi nemamo svoju državu. Mi nismo Srbi u državi Srbiji. Znači, mi kada smo ono 16. proglasili Skupštinu, mi smo proglasili državu Srbiju. Ali ja sam proveravala, ona još nije izbrisana kao korporacija u onom Edgar registru koji se nalazi u Londonu. Znači, mi moramo izbrisati Srbiju kao korporaciju i moramo, onaj put kojim je krenuo Trump, onda objaviti Demokratsku Republiku Srbiju. I onda zapravo počinjemo da se vraćamo u neke normalne tokove sa normalnim zakonima. Ustav nije tako loš. Ustav nije tako loš. Ako bi ga menjali, ne daj Bože, dvotrećinskom većinom u ovom trenutku, pa mi bi izgubili Kosovo, verovatno i Vojvodinu i Rašku. Mi sad ne smemo da ulazimo u to. Mi sad moramo prvo da se oslobodimo COVID-a, bolesti, da sačuvamo naše živote, što kažu da preteknemo, da sprečimo uvođenje COVID pasoša, taman posla, ako nam se to nametne kao obaveza, a toga nema nigde ni u zakonu, a kamoli u Ustavu, i time se krši bar 10 članova Ustava. Znači, prvo postoji član o eksperimentu, postoji član o našoj psihofizičkoj nepovredivosti. Znači, niko ne može, i o našim ljudskim pravima imam bar 10 članova Ustava. Znači, niko ne može da uslovljava moje putovanje ili moje kretanje ili bilo šta tim pasošem. Da me uslovljava vakcinom za koju mi smo vam, zašto smo pričali? Pričali smo tad ne protiv vlasti, to nije bilo ni trunke od zavere, nije bilo ni z od zavere. Zavere, zapamtite ljudi, s one druge strane. Bill Gates, Soros i ostali su vam napravili ovu zaveru. Ova pandemija COVID-19 vam je zavera. Ono sve ranije što su radili da biste primili one injekcije od kojih je umiralo po 500.000 deca u Pakistanu su vam zavere. Da bi se rasplamsala epidemija poliomijelita posle vakcine, mi dozvoljavamo, naravno da ne pritiskamo vaš izbor, ali zapravo vi, da biste izabrali pravo, vi morate prvo da budete informisani i obavešteni kakve su te vakcine. Šta od toga uopšte nisu vakcine kao što je Pfizer i Moderna. Šta su zapravo samo genske, eventualno u budućnosti, terapije. Znate da sam čula da postoji lek protiv raka, ali neće da ga daju svakom. Samo takozvani VIP lekovi postoje. Ej, to nećemo. Moramo da se borimo ako treba, neka alijansa vojna krene i neka oslobodi sve te lekove koje samo koriste VIP. Znate vi da kad god idu ove vakcinacije, da postoje takozvane VIP vakcine za one gore koji neće dobiti neželjene efekte. A ja već čujem, to se širi. To ljudi znaju ljude, pa znaju ljude, pa jedni drugima pričaju. Svi koji su primili vakcinu, svi su se vrlo ozbiljno, ali pazite, ne laka prehlada, nego ozbiljno razbolili. Neki su odmah umrli. Gledala sam i spisak tačno koliko je, to su Amerikanci dali podatke koliko je u kojoj njihovoj državi umrlo. Odmah, ili recimo u roku od 10 ili pak mesec dana, u zavisnosti kad je primilo vakcinu. Znači oni koji je sad primaju mesec dana još imaju fore da dobiju ovo ili ono. Neki umiru za 10 minuta, neki će umrti za mesec dana. A kako kažu Ljidan i Vodar, neki će umreti za 10 godina, jer ima fore 10 godina da se razvijaju određene bolesti kao posljedica tih vakcina koje vi primate, a zapravo COVID se stišava. Dobra je vest da ćemo u martu, ali ne smemo se držati više ni meseca ni datuma, jer sve to može biti pomereno, mi ćemo onda biti krivi da smo dali neku dezinformaciju. Ja ne želim da dajem dezinformacije, mnogo ih je. Mnogo je nemogućnosti da proverimo svaku. Mainstream mediji, svaka njihova reč, zapamtite, laž. Ne dozvolite više da vam ispiraju mozgove. Ne pratite više ni te jutarnje programe ni večernje. Ne slušajte ljude koji vam pričaju. To su sve nekompetentni ljudi. U Americi polako pokušavaju da skinu mainstream medije, ali još uvek nisu uspeli. Prema tome, šta mi dočekujemo u Srbiji? Tek kad skinemo ovu vladu, tek onda možemo da pričamo o mainstream medijima. Kao i privatni mediji, navodni privatni medijima, koji svi zapravo nisu privatni, jer bi onda mogli da pozovu po svom izboru svakog, nego su nečiji, a znamo čiji. Znači, vi bolje da slušate nas, kogod može na ovom javnom internetu, naravno da ne može svako i to razumije. I još plus i zrači i tako dalje. Ali da se informišete, bar jedan put, svako od nas će vam svaki put reći za sve 4 vakcine. Ja vam kažem nijedno, neko će vam reći pa dobro rusku, ali ja ću vam reći svakako je manje opasna ruska od Pfizerove, ali neću vam savjetovati ni rusku. Mi imamo činjenicu da se tu nalaze ćelije bubrega majmuna, mi imamo činjenicu da se nalaze delovi placente pobačenog fetusa. To su vam isto genetske tvorevine. Tu imamo naravno mnoštvo aluminijuma, žive i ostalih stvari, tu možda imamo i neki bojni otrov, jer nama niko ne navodi sastav vakcine. Vi ne znate šta oni u vas ubrizgavaju. Pa mogu i virus da vam sad neki jako virulentan, zarazan i opasan ubrizgaju. To nam je i pretio gospodin Gates, ako se on uopšte može nazvati gospodinom. On nam je i pretio da sledeće ide ubrizgavanje ovom vakcinom novog virusa, od koga će 6 meseci do godinu dana biti inkubacija. Pa ako se prvo kažete, dobro sam prošla, nisam imao neželjen efekt, sve u redu, a onda za 6 meseci vi umirete u roku od možda 10-15 dana. Nema leka. E onda je zaista nastaje smrtonosan virus od koga ćete umreti. Znači, moramo se izboriti da vakcina ne bude uslov, moramo ugasiti PCR, da PCR ne bude uslov, ni za šta, jer on samo zbunjuje. Oni sa PCR-om vama mogu da ubace virus, oni sa PCR-om vama mogu da probiju hematoencefalnu barijeru, zato ona i dečka krvari na onoj slici iz nosa onako. Pa znate šta je to? Spinalna žlezda, epifiza, šišarka kako je zove, na vrhu mozga, koja je toliko važna, koja je naš, ako ovi koji se više bave tako, koji se više bave kao moj prijatelj, tako, Aleksandar, tom, eterom, tako, 5. elementom eterom, koji neki od nas posjeduju, neki ne posjeduju, to nemaju svi. Ono što bi u prevodu nazvali duhom i dušom našom, tako, to je nešto u stvari, dok god imaš pozitivnu energiju, dok god to imaš možeš da se boriš sam sa sobom, sa svojim bolestima, sa svojim nekim slabostima, negativnim osobinama i tako dalje. Ti možeš da budeš srećan, možeš da doživiš sreću. Naravno i tugu, ali sve je to život, sve je to normalno. Ali kad neko udari neku fizu, pa već su doneti časopisi, već postoje članci mnogobrojni da je u poslednje vreme od kako je ubačena 5G mreža zapravo primećeno i 4G i 3G. A kad se sastave 4G i 5G, to ću vam kasnije reći, da ću reći mom sagovorniku da prestanem, onda nastaje posebna opasnost, to ću vam kasnije reći. Zapravo dolazi do kalcifikacije te binarne žlezde i primećeno je da ona je kalcifikovana. Znate, kad nešto kalcifikuje, ono gubi ono plemenito tkivo koje treba da radi, da funkcioniše i da izlučuje hormone i tako dalje. Tako da čovek se naravno menja. Znači, mi se moramo čuvati od svih tih zla. Pod vidom klimatskih promjena, podmetnuće vam, svu prljavu, ružnu i zlu tehnologiju kojom će vas polako ubijati. Prema tome, to morate da shvatite. Znači, za sada moramo da razlikujemo šta je zlo, šta je dobro, šta je laž i šta je istina. A ja sad prepuštam reč za dalju možda neku novu temu. Da, pomenuli ste binarnu žljezu, ona kalcificira tokom vremena, ona je kod dece naročito aktivna i na toj binarnoj žljezdi se između ostalog i bazira adrenohrom i efekti adrenohroma, a inače postoji prirodni način da se revitalizuje epifiza, a to su vibracioni aparati, aparati tipa Orion. Kad smo radili kvantno-pulsnu dijagnostiku, utvrdili smo čovjek je 15 godina mlađe, dakle vitalnost i godine života i dužina života zavise od vitalnosti epifize. A treba bih da prokomentarišemo medicinski tim Vlade Srbije za borbu protiv SARS-CoV-2 virusa. Tu je Predrag Kon, koji u stvari nije ni doktor nauka, on je specijalizirao epidemiologiju. Evo sad je i predsjednik jevrejske opštine Nojman izneo neke podatke o Predragu Konu, da je on potpuno amoralna ličnost, on je materijalno koristio starije jevrejske gospođe i tako dalje. Kako jedan takav sumnjiv tip koji ima ugovore prema izveštaju jevrejske opštine isto sa Pfizerom, sa Merckom, sa Sanofijem, dakle sa velikim farmaceutskim firmama, koji je u sukobu interesa, koji je amoralan, koji nije ni doktor nauka, dakle nije završio, nije napisao doktorsku disertaciju, već je doktor samo po tome što je završio medicinski fakultet. Kako jedan takav tip može da se nađe na čelu medicinskog tima Vlade Srbije? Pa da vam kažem, mene to uopšte ne iznenađuje, jer sama ta, pogledajte Skupštinu, sastav Skupštine poslednjih ovih neustavnih, nelegalnih, falsifikovanih izbora. Pa to je kaljuga, lepo ste rekli. Skupština i sastav Skupštine je kaljuga. Šta ti ljudi imaju od, da li imaju, da su uopšte i pismeni, polupismeni, funkcionalno pismeni, ili se prstom potpisuju. Šta oni mogu uopšte da pričaju, šta oni shvataju od nekih zakona koji se donose. Da li mogu da razlikuju oni tu dobro od zla? Ne, oni će na dugme, na zvonce će da glasaju. Znači, mi smo zemlja u kojoj se upravo vrši negativna selekcija. Znači, ne traži se to što vi kažete da se čovek dokazao kroz usavršavanja, kroz titule, kroz to bi bilo normalno. Ako nisu, naravno, kupljene diplome, kupljene doktorske disertacije, kao kod našeg Stefanovića, ministra policije bivšeg, pa ne znam, Vesića, pa ne znam, Nikolića, tome koji valjda nije ni video, ne znam gde mu je fakultet bio, sa koga je dobio diplomu i tako dalje. Znači, vi imate taj polusvet, kako ja kažem i tako se izražavam i u mojim pesmama, taj polusvet zapravo vlada sada nama. Znate, Mi smo njegova najveća smetnja. Oni će nama da izmisle, vidite, kad govorimo koliko se ja borim protiv tog novog svetskog poretka, koliko se ja u krajnjoj liniji borim i protiv tih tajnih društava. Jer ja sam, kako da vam kažem, čovek slobode, u smislu da ne želim nikome da robujem, da želim da mislim svojom glavom i da želim da sabiram činjenice do kojih dolazim. Nije to izmišljeno. I zato mi verujte kad govorim, i zato sam u onom prvom trenutku stekla ogromno poverenje. I zato su neki botovi krenuli na mene, i na druge naravno, nisam ja jedina, opet iz drugih razloga na druge, a na mene iz ovih razloga. Ali je činjenica da ta upravo negativna selekcija, oni žele da vas povrede i onda da vas gurnu, da vi dignete ruke od svega i da odete, gledajući njih. Vidite, meni su, ja sam imala promociju pesama. Znači, promociju moje zbirke pesama. I upoznala sam ženu, inače na televiziji sam ja na crnoj listi i nemam na elektronskim medijima uopšte. I bila sam u jednoj emisiji, posle valjda sigurno 20 godina, i upoznala gospođu koja se bavi starima, znači pomoć starima na opštini, stari grad i tako dalje, nisam znala ni čemu pripada, i ona je rekla, pričali smo da bi ja mogla napraviti promociju i Vanja Bulić je vodio tu emisiju, a Vanja da bude moderator i tako, te moje promocije. Jednostavno žena je rekla da će u Metropoli imati zakupljen prostor, da će oni prvo imati sastanak, a posle toga ja nastupam s mojom promocijom. Ništa, mislim, potpuno čista stvar. I onda ja posle saznajem da je to bio sastanak pre mene, je bio sastanak Rotari, ali oni su podeljeni, znate, po opštinama, Rotari kluba Starog grada, a ima dva valjda ogranka Starog grada i tu su se podelili. Nebitno, ja nisam naravno na tome bila, niti sam slušala, niti me interesuje. Moj deda, ovo što vi kažete pradeda, advokati, oni su uvek bili veliki protivnici tih tajnih društva. Znači ulazaka u masoneriju, u ovo, u ono, jer vidite da su mnogi stradali i naš kralj Aleksandar kako je ubijen i tako dalje. Da ne širimo sad tu priču, da tajne društva su više zla nanela. Za mene je to uvek bilo nešto mračno, crno, nešto što ti suzbija slobodu, nešto što će sutra da ti naredi da uradiš nešto što ti nikad ne možeš da uradiš i nećeš da uradiš. Tako da mislim, neko je video da sliku moje promocije i na osnovu toga rekao, a šta ona priča, a ona je član Rotary kluba. Pa kako možete tako napamet da iznesete nekakvu laž? Pa sve zato u tabloidima, u novinama i na televiziji lažno. Mi moramo to da promenimo, bar jednom da imamo našu televiziju gde ćemo se mi pojaviti, da možete ljude poput nas da čujete šta i kako govore. Pa nemojte, mislim, to je, više se i ne sjećam šta je drugo. Drugo je bila opet neka izmišljotina, da pripadam nekoj stranci koju uopšte ne pripadam i nikad nisam pristupila. Što je najstrašnije, Wikipedia prepisuje iz novina. Pa ako onaj u Informeru kaže da sam ja to i to ili Blicu, a vi znate ko drži Blic, pa znate ko drži Informer, pa znate ko drži Kurir, Blatoid kako ga zovu, ja ih sve zovem lažoidi, jer nema istine. Pa znate šta, onda Wikipedia meni tamo upiše da sam ja član tamo neke stranke, a nisam nikad bila. Pa mislim, to je strašno. Pa mislim, ako mislite time da me srušite, nećete. Ljudi ako me vide i čuju, pa ne može se prevariti narod. Pa ne moraju to da budu doktori nauka, ali oni se ne mogu prevariti. Zna se ko je ko. I ne možete laži i etikete nikome lepiti. Ovo što pita, konkretno sa Konom, Kon je samo jedan od primjera naših lekara, mada to budu i, moram da vam kažem, to budu i profesori, to budu i profesori na funkcijama, recimo na Medicinskom fakultetu Univerziteta u Beogradu, koji su na spiskovima pojedinih farmaceutskih firmi. I samim tim zna se da će pomoći u čitavoj toj, da kažem, pomoći toj farmaceutskoj mafiji da utopi svoje lekove, proda, zaradi, a da će oni dobiti šta? Procenat. Znači, razvija se jedna korupcija koja se razvija u svim oblastima, a strašno je kad se ona razvija u zdravstvu. Ja sam držala okrugle stolove i pričala o korupciji, borila se večito, ja nikad nisam bila korumpirana, to su moje sestre znale kad krenem kući iz ambulante, da osim tašna nikad nisam nosila nikakve kese. Znate, to je ona sitna korupcija, ali ni tu sitnu ja nisam želala, ja sam to ostavljala sestrama koje ostaju posle na dežurstvu, da popiju kafu, da pojedu neki keks koji mi je pacijent dom i tako dalje. Prosto mi je bilo nemoralno da to sad ja nosim kući. E, vidite, možda ja preterujem, ali mislim da se ja svedem na to kao jedan profesor redovni medicinskog univerziteta sa svim tim titulama, eto i članstvom u toj međunarodnoj akademiji nauka i umetnosti, jer sam sad i naučnik i umetnik, jer sa toliko napisanih knjiga, što naučnik, što ovih, da kažemo, zbirki pesama i jednom knjigom, moja borba s njima, a to s njima odnosi se na komuniste, odmah da kažem, jer komunizam je Srbe dosta čipirao, moram da kažem. Nismo mi baš bili ovakvi kakvi smo sad. Znači, svi koji su dolazili, naši vladovci su dolazili, bili su birani sa strane, nije ih birao srpski narod, a oni su polako, baš što je srpski narod, u okviru Jugoslavije, najviše srpski, njega su rušili i uspeli su u tome. Ali mi, još uvek dok smo živi, mi ćemo se boriti da ne uspeli. I moguće je da geopolitička situacija se tako okrene posle ovog reseta, kažem samo da preživimo i da izbegnemo ovo ropstvo i kontrolu koju žele da nam nametnu, da ipak bude drugačije. Po meni Kosovo još uvek nije izgubljeno. Vratili se Srbi na Kosovo. Vidite da šiptari idu sa Kosova. Šiptari, sad ja malo digresiju pravim, ali oni idu, jer oni su delimična ideja i sve ove organizacije koje se bore protiv kriminala u čitavom svetu, pa i na Kosovu, da je veliki centar kriminala bio, gde su se radile ove, ne transplantacije, ali se uzimali organi, na živim ljudima. Centar za otimanje dece, upravo za taj trafficking, se sve ostalo za oružje i najviše za narkotike. Znači, deo toga je bila Srbija i bilo je Kosovo. I sad je to dosta rastureno Kosovo što se tiče onih njihovih, da kažem, šiptarskih, albanskih zapravo, rukovodioca potencijalnih ovih ili onih. I sami ljudi loše žive tamo. Oni su sretni kad mogu da pređu u Srbiju i dođu, recimo, u Vranje kod doktora, jer je njihovo zdravstvo užas, katastrofa, još gore nego naša, a naša je katastrofa, naravno. I nama sad u tom štabu, da se vrati, znači kad se Srbi vrate dole, bit će više opet Srba nego ovih uveženih Albanaca koje je Broz uvozio, i mi ćemo imati, vratit ćemo mi onda i onu struju o kojoj priča naš prijatelj, je tako, i gazivode koje moj otac pravio, i struju, i trepču, i rudnike, i onu veliku žitnicu, što bi rekli, Metohiju, i naravno naše svetine. I tu nema šta, to se isto odnosi na Rašku i uopšte nema razgovora. Krojiće se svet, nije još sve gotovo, sve se to može izmeniti. Pre svega, mi kad prestanemo da budemo, zapamtiti istinu, odgovorno, provereno, budemo prestali da budemo korporacije. Mi ćemo poništiti sve dosadašnje ugovore. Znači sve one ugovore po kojima su migranti dolazili ili iz Nemačke, Austrije ili pak odozda primani, mi ćemo ih lepo ispratiti. Jer mi nećemo da Srbija bude islamizovana zemlja. Vi vidite da je i Nemačka islamizovana zemlja. Vidite, nije još do kraja, ali dobrim delom. A to neko namerno i radi. Ništa tu opet nije slučajno. To se dešava, naravno, dugi niz godini sa Francuskom. Znači, mi svakako predstoji nam ukidanje tih zakona, ukidanje ovih zakona da lete ovi avioni da nas posipaju. Sve će se to ukinuti. I opasnost, znači mogućnost opasnosti da doživimo ovo što smo sada doživjeli, ćemo svesti na minimum. Ali ovi ljudi moraju da obradu dođu drugi ljudi. Znači, taj krizni štab i taj bod, činjenica je da je epidemiolog, to nije kliničar koji vas leči, ali u slučajevima pandemije, epidemije, epidemiolog je veoma značajno lice. Kako on vodi tu čitavu priču, tako će ona imati uspeha ili neće. Znači, on mora zaista da bude jedno odgovorno i ozbiljno lice koje neće videti svoj lični interes u svemu tome, ali koji će biti stručan za tu oblast, zaista stručan, to važi svuda u svetu, za svaku zemlju pa i našu, i koji će svojim pravilnim predviđenjima i dobronamernim zaključcima kojima neće nas uvoditi u ovako rigorozne mere bez potrebe, jer su ustanovila da gde su bile rigorozne i da nisu, potpuno su isti rezultati, ništa se nismo spasili. A maske su nas gušile, gušile i gušile i dan danas. Znači, što pre sve to mora da se stigne. Tako da, pored njega postoji opet neko koji treba da služi SNS-u, pošto smo mi jednopartijska država, tamo sedi. Pa neko ko je želao da bude ministar, a pita se da li uopšte ima pravu diplomu ili kupljenu. Znači, sve vam je to negativna selekcija i tu se naravno ne gleda ko je ko zaista. I to je velika istina. A to je velika odgovornost, jer ti ljudi sednu i sve u stvari posmatruju kao predstavu, a oni su tako glumci u toj predstavi koji će reći par rečenica i nama uterati strah u kosti, psihološki još jedan atak na nas, da oslabimo imunitet, stres i tako dalje, a koji nas neće se truditi da nas izvede iz te loše situacije. Tako da, mi smo davno razrešili te krizni štab, ali to ne vredi, mi smo ušli u tu vlast da možemo da postavimo neki drugi ljudi. Vidite koliko on veliki, kad smo vidjeli onu masu ljudi. Znači, odmah računajte, pomislite koliko ta masa ljudi koja sedi u tom kriznom štabu prima novac. Samo od toga. Pa kad to saberemo, a s jedne strane ljudi nemaju novac u džepu da kupe hleb, da kupe meso. Kaže, nemojte jesti meso, to vam je loše za pandemiju. Nemojte, molim vas. Dijete su najskuplje. Za naše bolesnike je najskuplje ono što oni treba da jedu. Mi to znamo, to znaju naši pacijenti. Tako da mislim, dosta je bilo toga svega. Mislim, pare se troše, korupcija se razvija, niko ne odgovara. Vidite, sad uhapšena jedna grupica ljudi, pa ti ljudi su bili kriminalci i pre 20 godina, što nisu uhapšeni pre 20 godina da ne šire kriminal po ovoj zemlji. Pa koliko još ima takvih grupica? Mi moramo da se damo borbu protiv kriminala. Da nije DEA došla i otkrila ko, šta, drogu, Jovanjicu, ovo, ono, ne bi ni to bilo. Bilo bi pušteno. Zašto? Zato što vi imate spregu kriminala i vlasti. I onda definicija za to, odnosno ime za to je mafija, ali tako, vi imate onda. Tako da me ništa ne čudi. Znači, naš cilj jeste da se izborimo s tim kriminalom i oslobodimo te mafije, svih mafija, uključujući i ovu farmaceutsku. Da živimo u kriminalizovanom društvu, u mafijoškom društvu, dovoljno govori činjenica da je Predrag Kon bio pritvoren i saslušavan od strane službe za borbu protiv organizovanog kriminala zbog malverzacija oko vakcina 2009. godine protiv svinjskog gripa. Isto tako imamo činjenicu da je ministar zdravlja optužen za ubistvo u bolnici i kao saradnik zemunskog klana, mislim na ministra Lončara. I ovdje imamo činjenicu da sada uhapšena mafijaška grupa Belivuka je učestvovala u razbijanju demonstracija ispred Skupštine Srbije. O tome sam ja govorio baš kad sam imao jedan intervju sa mojim dragom prijateljicom Milom Alečković, gde smo utvrdili da su na razbijanju učestvovali mafijaške grupe, da to nije bila policija, da policija ne bi mogla tako surovo da se izračunala. Oni su na početku upravo kamenicama krenuli na policiju, pa se presvukli pa bili policija. Isto imamo jednu činjenicu da je Srđan Janković, isto član medicinskog tima izjavio na Happy televiziji gostujući kod Marića da on nikad u životu nije primio nijednu vakcinu, čak ni kao dete. Eto, kako to da čovjek koji nikada nije primio vakcinu... Pa vidite da Gates kaže, moja deca su živa i zdrava i neću da im dajem vakcine da ih... Da li je Srđan Janković drugi Gates koji zna u stvari šta su vakcine i preporučuje drugima? Drugi Gates. Ovaj podatak zaista nisam znala, vrlo mi je značajan za odbranu, ali vidite, on mene naziva teoretičarom zavere, pa mislite o strašno. Pa gde je zavere ovdje? Ja govorim samo istinu, samo ono što smo dokazali za PCR test, evo dokazano na nivou cele planete, jer smo dokazali za vakcine koja, kakva i šta. Jesmo. Sve smo dokazali, za kliničku sliku. Šta može da učestvuje i šta može, šta da izaziva. Sad sam pričala, dala za Italijana jedan intervju, gde sam čak otkrila da ova 5G mreža, naravno u zajednici sa 4G mrežom, vidite, rekla bih par reči o 5G mreži, pričala sam o tome od početka i mislim da je važno, daj Bože da se isključi definitivno i da više o njoj ne pričamo i da se demontira. Svuda u svetu je pala, opet je počeo bunt protiv 5G mreža. Nije tu uzalud, evo ova alijansa svetskih lekara, tu je jedna koleginica je pisala krivičnu tužbu državi protiv za ukidanje zapravo 5G mreže. Jer kad smo mi imali 4G mrežu, vidite šta se dešava, imate sve po 100 godina unazad, znači ako je sad bila tako 2020. onda je bila 100 godina manje, ali tako, pa opet 100 godina manje i uvek smo imali neki od onih gripova, ptičji, svinjski, ebolu, šta smo imali ono po redu i onda šta se dešavalo, znači kad god je dolazila nova mreža, dolazio novi kvantni skok energije na koji smo nepripremljeni, neadaptirani i jednostavno on je činio svoje. Znači, frekvenca je jedna stvar koja postoji, koja realno postoji, tako, i koja može da učini mnogo stvari, može da učini i dobro, a može da učini i zlo. U ovom slučaju upotrebljena je kao vojno oružje i činila je zlo. Znači, vi onim prekidačem možete, znači to su ta mikrotalasna neionizujuća zračenja, koja proizvodi veliku elektromagnetsku, kako da kažemo, veliko elektromagnetsko zračenje. Bežično, naravno. Mi hoćemo sad i tu bežičnu struju, jer i to proizvodi zračenje, a možemo da izgradimo te tesline tornjeve i sve to, i da imamo besplatnu struju koju nećete plaćati, a koja će zapravo biti zdrava. Kao što nećemo onu vodu, što kažu u cevi, da pravimo mini hidroelektrane, od kojih ćemo imati vrlo malo struje, nama su potrebne naše reke, nama je potrebna naša voda i to ćemo vratiti. Solarna energija u redu, ali šta je radio Musk i šta je radio Gates i tamo ono društvo, oni zaklanjaju nama sunce tim, namerno tim satelitima i tim česticama, zaklanjaju su rešili, opet navodno zbog klimatskih promjena, da nam smanje za 20% energiju sunca i zračenje. I mi više imamo tako malo sunca uopšte da vidimo, a vidjet ćemo i kad dođe leto kako će nam biti leta i da osjetimo tu toplotu. A to za organizam i za imunitet mnogo znači. I sad ta 5G frekvenca zapravo šta nam radi? Ona može da umnoži bakterije, da replicira viruse, jer to nisu mikroorganizmi koji se razmnožavaju, nego repliciraju. Ona može da vam napravi simptom hipoksije, jer nećete moći da koristite molekul kiselnika O2, nego ćete koristiti atom, odnosno nećete ga koristiti jer on ne može da se veže za vaš hemoglobin. I šta vi dobijate hipoksiju? I sa tom hipoksijom, kašljucanjem, pre svega temperatura se povećava kod ovih zračenja. Što veće zračenje, veća temperatura, dobijete visoke temperatura, možete i niže ako nije veliko zračenje. A oni vas proveravaju merenjem temperature, pazite kakav nonsens. Uključio sam 5G mrežu, digao sam ti temperaturu, a onda ću da te pustim ili ne pustim ako imaš malo povišenu temperaturu, recimo 37,1. A nauka zna da se za jedan stepen već i na onim prvim, optimalnim, da kažemo, ne tako opasnim frekvencama podiže temperaturu. Pa mislim na ovom, baš upravo kad je bila demonstracije, ovaj skup gde su učestvovali kriminalci, pušteni iz zatvora, znamo sve to šta je, ko s kim bio u sprezi i ko je mlatio baš onako mnogo gore nego što mlati prava policija, tada smo imali upotrebu 5G mreže. Jedna žena je osjetila žar na zadnjem delu i u onoj gužvi kako je trčala i bežala nije mogla da obrati pažnju, te kada je došla kod kuće ona je videla da je tu rupa na pantalonama jer je ono izgorelo i opekotina na koži. Znači jasno vam je šta je korišćeno i meni neko kaže da ovde nema nigde 5G mreže. Pa onda neko kaže ima jedna bazna stanica, ma nije jedna. Ima mnogo baznih stanica i u Beogradu i čitavoj zemlji Srbije u svim gradovima. Javljaju mi se ljudi iz čitave zemlje. Ima sad onih kutija i ima mnoštvo te antena postavljenih ovako gusto jednu uz drugu. I zamislite kad to radi. Evo sad poslednje što sam pročitala, rad naučnice koja je pokazala lepo kako jedna učiteljica, i uzmemo samo taj primer, ona je dosta govorila, prvo da je tu tehniku nama negde od 53. 54. godine, znači posle rata, dokaz, što kažem, Drugi svetski rat još nije završen. Da li je onda ovo nastavak drugog ili treći? Možemo postaviti pitanje. Ali, jednostavno, Nirnberški sud nije odradio stvar do kraja kako treba. Tako da se veliki broj nacističkih zločinaca tada spasao. Odbegao u Ameriku i tako dalje. I šta se onda desilo? Oni su nastavili. Njima su Amerikanci prepustili naučni rad dalje. I nastavili su u svom nacističkom duhu, naravno, da prave Mengele, njegove kolege, njegovi sledbenici, mlađe kolege i tako dalje, da rade upravo na tom zlu koje će primeniti na ljudima i držati ih pod kontrolom. I sad žele jednu vladu i sad žele potpunu kontrolu nad nama i zato im je potrebno da nas ima manje. I zato će nas bez trunke žaljenja odgovornosti ubijati. Neće. Zato će biti uhapšeni, zato će biti ubijeni. I zato mora i u Americi, a zato mora i Kina da čisti svoju duboku državu, zato mora i Rusija da čisti svoju duboku državu. I zato mi smo sve ove zemlje male, uzmimo ceo Balkan, svuda su dovedeni ljudi produžene ruke duboke države. Sve su to satanističke strukture, sve su to ljudi iz tih tajnih društava koja su ih tu poslala. Oni ne smeju tu da se. I sad šta treba? Ova alijansa, ova vojska, ajde da kažemo, ako još uvek verujemo u Trumpa, neko manje, neko više, ali svakako smo svi malo poljuljani, koji mislimo svojom glavom i koji smo pametni. Ali alijansa i vojska je obećala da će sve nas korporacije, da će nam svima poskidati naše vlade, znači vlade i predsednike moraju da nam skinu i da ćemo mi onda moći kao narod da biramo. I jednostavno, mi smo već i odabrali, a još ćemo odabrati, još će se to dopuniti, popuniti stručnjacima, koji ne moraju da pripadaju nijednoj stranci, nam uopšte nikakve opozicijone stranke u ovom trenutku ne trebaju, jer mi nemamo nijednu valjanu. A da nam ova ostane, ne daj Bože, neće onda, bojim se, ni nas više biti. Prema tome, ta 5G mreža šta uradi? Učiteljica dođe odmah od kuće, kod kuće nema internet, nema ovo, nema ono, nema šta da izrači 5G mreža. Konkretno, nije joj blizu kuće. Znate koliko? Oni to stavljaju na 5 metara od kuće. Pa kako da ne zrači? Pa to ubija. Samo kad idete s onim aparatom vidite kako ono zveče ili zveče. Sve jače i jače. E sad, ona je nju, kad dođe na posao, ona je uzme krv, prvo na sebi uradila te eksperimente, onda na toj učiteljici koja tu radi i provede, znači jedno sigurno 7 sati. Hajde da kažem. I ona je videla normalno, kad se stavi na mikroskop i razmaža tako ona uzeta krv, vide se lepo eritrociti, odvojeni jedan od drugog sa sačuvanim membranama i tako dalje. Kada je pošla kući, ona je videla potpuno polja zgusnutih, stopljenih, da ne kažem rastopljenih eritrocita. Oni više nisu imali očuvane membrane. Oni su bile oštećene, oni su se stopili i zapravo su ličili na ono što prikazujemo na slikama kao koagulom. E to su nam u COVID-19 ti koagulumi koji oni na obdukcijama nalaze. I sad smo našli poslednju kariku. Zašto se povećava taj D-dimer, to nam je parametar koji služi za procenu, jer tako, koagulabilnosti naše krvi, da li treba dodati lek ili ne, vrlo je važno, onda dodati lek, onda je nedovoljan samo aspirin koji sprečava agregaciju trombocita, onda nam treba nešto jače, pravi neki antikoagulant, tako, i tom primjenom ćemo sprečiti da ne daj Bože neki koagulum ne zaglavi negde i ubije čovjek. Znači, mi smo sad faktički otkrili da ta 5G mreža može čak i to, ona vam i te koagulume stvara. Ona vam ono gušenje i hipoksiju zbog koje ste zaglavili u bolnicu stvara. Ona vas dovodi do respiratora na kom 80% ne siđe živo sa respiratorom. Umire. Ona vas faktički, ona vam podiže temperaturu, zato počinje da vas boli glava i da imate temperaturu. Pa sve simptomi i vašu kliničku sliku može da objasni ta 5G mreža. Istovremeno su uključene i 4 i 5, pa šta mislite? Znači, lek, pa lek je jednostavan, isključiti odmah 5G mrežu, to je lek. I naravno, to sam razmišljala, Kinezi su nam doneli laboratoriju, kako beše ono oko, zmijsko oko, tako bilo. Zmijsko oko je jedno oko, pazite, simbolika, simbol satanizma, tako, svude ih vidimo, te simbole satanizma, neverovatno. Neverovatno, u Srbiji simboli satanizma niču svakodnevno, da bi se dokazalo da smo zaista satanistička država. Ne, to ne smemo dozvoliti. Ova vlada mora, daćemo još mesec dana, do kraja marta ova vlada mora da padne. I da nam se skinu sva ta uslovljavanja i COVID i sve, i da lepo putujemo negde, da se osučamo, nije bitno gde. Koliko imamo para, manje para jedno mesto, više para drugo, onaj bogati, onaj ekstra bogati neka ne otputuje. On će da otputuje verovatno u prizmu, što bi rekli, zatvor. On će ići na procesuiranje i na sud. Ali mi ćemo izmeniti i tužioce i sudije i sve. Sve vam je to korumpirano. Naravno i u policiji će se smenjivati ovi sadašnji. A ima čestitih, evo govori čovjek, ja sam ga slušala, koji je otpušten, dobio otkaz baš zato što je bio čestit. Sjajno govori. I tačno zna tu ko je ko. Uvek ima ko zna, ne brinite. Naći će se oni pravi na pravi mesto. A ovi koji nisu pravi, idu na procesuiranje, hapšenje, procesuiranje i onda sankcije. Bojim se da će biti sankcije za ovaj zločin protiv čovečnosti što su pojedinci činili, da će biti ne jedna, pošto mi nemamo smrtnu kaznu, ne jedna doživotna robija, nego bar 10 doživotnih robija. Naravno, oni neće moći toliko da požive, znači mnogo. Podsjetili ste me na diskusiju s jednim mojim prijateljem pre 2 meseca koji je tvrdio da u Srbiji nije uvedena 5G mreža. Ja sam ga uveravao i upućivao na sajt Telenora da je jasno piše da još prošle godine, još pre godinu dana i više je Telenor uveo 5G bazne stanice u Srbiji. On se naljutio na mene, čak je jedan put u afektu izjavio on je pametniji od mene, što je govorilo u stvari o njegovoj narcisoidnosti. Kako ima veze diskusije o 5G sa tim koji ima veći IQ. Isto tako i Rudolf Steiner, čuveni vizionar i filozof koji je osnivač antropozofije, jednog pokreta, on je, čitajući Akaša hroniku, mogu da predvidi budućnost, ali isto tako je video da su mnoge pandemije tokom istorije ljudskog roda bile povezane sa uvođenjem nove tehnologije. Upravo to. Industrijska revolucija svaka nosi. Na primjer, pandemija španskog gripa i tako dalje, koja je odnela mnogo više života nego... A inače, evo sad da prokomentarišem, pre neki dan mi se javila jedna moja draga prijateljica koja je u Čačku imala nemili događaj da je ona bila hospitalizovana zbog jedne drugih simptoma nego što je infekcija COVID-om, a bila je stavljena da leži zajedno sa COVID pozitivnim pacijentima, iako nije bila COVID pozitivna. I lekar uđe u vizitu, još sa vrata joj kaže, vidim da teško dišete, morat ćemo da vas stavimo na respirator. I ona se toliko uznemirila da je morala da zove mog dragog prijatelja profesora Ševolića da izvadi iz bolnice i on je uspeo da izvadi iz bolnice i sada je naravno zdrava kod kuće. Nije imala ni COVID-a. Da li smatrate da država je ušla u takav mafijaški, genocidni proces i postupak protiv ovoga naroda, da ljude namerno stavljaju na respiratore da bi uzeli pare za sebe? E da, to su se setile, eto, toliko sam govora država bila na svim ovim, da kažem, internet televizijama. Nisam rekla to od samog početka, to se najviše pričalo u početku, posle je prestala ta priča, verovatno neko bi zabranio. Da se zapravo sve to plaća. Misli svuda, to vam je u Americi, znači ceo svet, ali to vam je i kod nas, ako je tamo, onda i ovde. Znači, za jednog prijavljenog obolelog od COVID-a, znači sad, on možda čovjek uopšte nema COVID, nego samo na testu bio pozitivan. A rekli smo da imamo 97% lažno pozitivnih. Znači, najverovatnije nije bio COVID, nego na osnovu te pozitivnosti koja je samo zamka i velika greška da se uzima i tumači na osnovu nje kao baza bilo šta. I ako je on ležio u COVID bolnici, kao COVID bolnica dobija, ta bolnica, jel, dobija 40.000 evra. Ako dospe do respiratora i bude na respiratoru, sad ste me podsjetili, onda dobije 80.000 evra po jednoj osobi. Jer se zamislite broj osoba, koliko zapravo za to vreme bolnice je zato i maltene vukla pacijente, jer je bilo je perioda kada su se zvale COVID bolnice, a bile su prazne. Kad su intenzivne nege bile prazne, bilo i kad su bile pune. Ali pune su bile opet ovim veštačkim putem, što nastruju iz vazduha i sa zemlje ono što špricaju. Jasno šta je, to su vam sve otrovi. A vi ste tu prošli ili sedeli u kafiću, on je prošao pored vas je špricao, pa vi ste to udahnuli. Znači, mi smo sad prijemnici, a potrebni su stabilni prijemnici sad da privuku 5G mrežu, a onda je potrebno još i sateliti od ozgo maskovi i sve zajedno da se postigne stabilnost. Jer kako će sutra da im radi čip? Neće moći čip zahtjeva tu energiju. Čip ne može da radi bez svega toga. Znači, sve to moraš da uradiš čoveku da bi imao čip i da bi ga kontrolisao. Znači, mi moramo što pre da se oslobodimo. Ja se samo pitam, evo, sad ću da se pitam, znači, neću ovo da vam dam kao informaciju, da ne biste sutra rekli da je dezinformacija. Jer ja ne volim pre svega dezinformacije. Ali, izašlo je na više mesta i na više izvora. Naravno, nisu naši mainstream mediji to objavili, ali naši mainstream mediji jesu objavili neke od dobrih stvari. Recimo, šta su objavili? Objavili su da Veće Evrope, znači Veće Evrope kao organizacija, tako, je navelo, upravo je navelo, da se ne sme više, da se povuku sve ove mere, znači nošenje maski, izolacija, karantini, sve to što je bilo do sada da se ukine, da vakcinacija ne sme biti obavezna, da se ne smeju uvoditi COVID pasoši nikakvi i ničim se ne sme ništa uslovljavati, znači ni PCR test. I to je reklo Veće Evrope. I to su, boga mi, prvu od stvari koju sam videla u novinama našim, znači novinama mainstream medija. Znači, ponešto se tu i tamo prenese. E sad, da ćemo mi to uraditi u narednih mjesec dana? Ja sam se obradovala i jako bih voljela da uradimo, ali možda i nećemo. A ovo što vi kažete, nemiri događaj, pa to svi čuvamo. Ja sam isto tako čula za mnoštvo tih situacija da zaista vlada haos, da se primaju ljudi, recimo, bila je mlada žena koja je na dijalizi, znači boluje od bubrega, a koja je COVID i negativna čak, mislim što naravno nema veze, a oni nju smeštaju u Batajnicu, tamo da se kao leče COVID pacijenti, znači da samo može da se zaraze, nikako ništa da bude. I onda je 3 dana ne vidi nijedan doktor, a pazite, time se propušta možda i vreme za sledeću dijalizu, mi znamo da oni imaju vreme na koje idu da se dijaliziraju u zavisnosti od težine, ali tako, insuficijencije bubrega, odnosno popuštenje bubrega. I ostavljaju onu braunilu u nozi, koja je trebala tako da bude ona braunila za dijalizu, za kopčanje, i šta se dešava sa krvnim sudom, da li je tu tromb, da li je tu infekcija, da li je sepsa, niko je ne vidi, niko ništa ne zna o njoj. A ne sme niko da uđe unutra, to znate, nego samo može pitati telefona. 4 dana majci ne odgovaraju kako. 4 dana. Majka se pita da li je živa ili mrtva. I 4. dan odlazi tamo lično, ne puštaju, ali nekako da dođe do nekoga i dobiju informaciju, pa ona je mrtva. I to mrtvi i hladni. Pa znate, ta imena tih ljudi, ako ima ime na onom mantilu, što neko reče, neko ima pravo da nosi beli mantil, neko nema. I zaista smo sad, evo, ovo je bilo veliko iskušenje, videli ko ima pravo da nosi beli mantil. I ovo je pokazalo da je odgovornost strašno važna. A zamislite vi one koji rukovode tim bolnicama, one koji su upravnici tih klinika. Čekajte, pa oni su direktno najodgovorniji, oni bi prvi morali u zatvor, što su organizovali takvu službu. Što su dozvolili da jednog pacijenta 3-4 dana niko ne vidi. Sestra koja je jedan put ušla. Sestra, ali nijedan doktor da ne napravi vizitu. Pa mi uvek se znalo svaki dan moramo praviti vizitu, zna se koji su čiji pacijenti. Pregledati im sve rezultate, njih pregledati, popričati s njima. Potvrdit će vam svi moji pacijenti da to se tako radi. I to je normalno, tako su radili i drugi doktori, nisam ja jedina. Ali sada izgleda u ovoj situaciji haosa, upravo sa ovakvim kriznim štabom i ministrom i naravno ostalima, premijerom, i nikoga ne izuzimam, što si više gore, više si odgovoran i više si kriv. I veća kazna treba da ti bude. I daj Bože da doživimo to da vidimo. Mislim, a ne da nas plaše više. Bilo je plašenje, uletiću ti u kuću, daću ti vakcinu. Ne znam šta ću ti uraditi, neću te pustiti da putuješ, daću ti karton. Pa čekajte, već hoćete da se mi naviknemo da smo stvari. E, ja nisam stvar, nije ni ovaj gospodin Mitrović koji je psiholog stvar. On leči ljude, on leči ljudski mozak, on je naučio mnogo toga, on je strašno koristan, treba da koristimo njegovu pamet. A ne da se svi sad bakćemo sa COVID-19 i samo na njega da mislimo i o njemu da pričamo, ali tako? A sad jeste potrebno lečiti. Ljudi su zaista psihički posrnuli. Teško je godinu dana živeti jednim nenormalnim životom. A koliko je otpušteno, koliko ih ne radi, koliko je nezaposlenih. Koliko sve to propada, deca ne idu u školu, kako idu? Idu na neki 3. dan, kako mogu da uče. I dalje, evo, meni je opet, pre neki dan sam imala pacijenta u privatnoj ordinaciji i još uvek deca nose maske, nose po bar 3-4 sata. Ne smeju da nose maske, ove maske su pogrešne. Sine. Da, zainteresovani pacijenti mogu da vas kontaktiraju preko privatne ordinacije Belmedic, gde mogu da zakažu pregled. I Polimedic, Belmedic i Polimedic u Cvićevoj. Inače, hteo bih da dodam da ta moja prijateljica koju sam pomenuo, koja je inače bila hospitalizovana u opštoj bolnici u Čačku, da je ležela u bolnici mesec i više dana bez ikakve terapije. Sad ima problema sa bešikom zbog katetera. Hteo bih da prokomentarišemo... Nije slučajno, da. Upravo zbog onih 40.000, svaki njen beo dan, koliko ležala, što duže leži, više para će dobiti, pa da. Više para će dobiti bolnice. Ja znam isto slučajeva. Žena je preležala pneumoniju, lečena antibioticima i sve okej. I oni su održali 50 dana. Da ostala kod kuće, pa za 15 dana ili 20 dana bi preležala pneumoniju i bila bi tako slobodna. Oni nisu hteli da je puste, žena je htela da izađe, neće da je puste. Upravo zbog toga. A na kraju je toliko oslabila ležeći tamo, to što kažete, i navukla, naravno, čim se, da vam kažem, to mi znamo doktori, čim se nekom stavi kateter iz bilo kog razloga, nekad mora, naravno, ali čim se stavi kateter, unosi se urinarna infekcija, odmah se uzima zato preventivna urinokultura, da se da antibiotik, da se to ne bi pogrešao. Tako da vi leženje u bolnici uopšte treba izbjegavati samo onim urgentnim stanjima kad je neophodno biti vezan za bolnicu. A što duže ležite, više ćete propasti. Evo, ova žena je toliko smalaksala bila, ne bi toliko da je bila kod kuće, nisu hteli da je puste, a sad smo videli zašto, evo, raskrinkali smo i to. Ona je na štakama podala, ništa nema sa lokomotornim sistemom, nema nikakvu bolest, nema potreba, ona je od slabosti hodala na štakama. Eto, to je prilike taj slučaj. Evo, sad mi smo vam dali slučajevi života, a naravno, to čitamo po ovim internetima i druge slučajeve i svako zna jedno, 5, 10, 15, koji zove vakcine. Čujem u Novom Sadu. Svako ko je dobio vakcinu, on je obolao. Možda ima par ljudi da još nisu. Ako nisu do sad, možda će se 10 ili 15 dana. Čuvajte se ljudi, čuvajte sami sebe. Ne može niko da vas sačuva ako vi idete pa kažete me idem. Pa šta bude, nema veze. Pa zašto onda idete? Ako ste trenutno zdravi, niste ugroženi, završava se pandemija, pa čemu sada da napravite sebi nešto i da budete stvarno bolesni? Nema. Treba preporučiti ljudima da ne žive u psihozi i straha, da ne jure kod lekara, jer mogu i zdravi da budu prebačeni u COVID bolnicu i da upropaste sebi i svoj život. Upravo to. To mislim da su shvatili. Narod je shvatio, jer mogu vam reći da je narod počeo da izbegava bolnice, jer su sve COVID bolnice. Upravo zbog tih grešaka koje se dešavaju, te neodgovornosti i sada toga. I sad, mislim, šta mi slušamo? Da li mi to slušamo na televiziji? Ne. Mi ovo o čemu sad pričamo nismo čuli ni od jednog lekara, moram da kažem. Slušali smo neke druge stvari. Počeli su sad svi da pričaju. Moje kolege pričaju sad da PCR je nevalidan, da ne vredi, da se ne može upotrebiti i tako dalje. Divno. Što više mojih kolega neka počne da priča moju priču koju sam ja ispričala krajem marta, početkom aprila. Znači, to je sad 10 meseci i koju sam naravno nadograđivala novim podacima. I sad znamo i koliko je ta 5G mreža važna i tu sam, što bi rekli, pogodila metu i sad znam zašto mi već koliko, 3 ili 4 su mi skinuli sa ovog interneta, YouTube-a, ništa strašno, verite, ni reč protiv ove vlasti, ni reč protiv vlada, ni reč ni protiv koga. Ali ja sam, nisam pominjala čak ni tu 5G mrežu, 4, 3, nisam ni to pominjala, ja sam pričala recimo tada o virusi. Ali nekome je i to smetalo i neko je uzeo i mene skinuo. I ja onda vidim da sam sa one prve strane maknuta, kad uopšte nikad nisam dala recimo ni jednu internet. Znači sve, ništa, sve se tu radi namjerno. I pričaju isto i sad polako prihvatio, evo svuda u svetu, ako oni pale i ako oni prave proteste protiv 5G mreže, pa mi da čekamo ovde da si mi dižemo na jedan protest, krajnje vreme. Mi smo davno pričali o tome, ali nije se desilo. Jer to će nam važiti, ona će nas razboljevati kad se završi COVID pandemija. Nije tu kraj. Sve se nastavlja. A da ne bi bilo, opet moramo skloniti. Prema tome, moramo promeniti, ja kažem, a evo, mene je kao narod na ulici izabrao za ministra. Ja da sam došla, ja bi ja ono isključila i onda krenulo demontiranje i još tako par stvari koje negativno utiču. a onda stroga inspekcija kontrola upravo tih bolnica u kojima se sve to dešava i pacijentima više škodi nego što se tako leči. Malo bi uveli reda u tu organizaciju, racionalizaciju i sve ostalo, korupciju i tako dalje. Onda ne bi pričali ovako. Eto tako, znači, tu smo, na kraju smo, šta da vam kažem? Ja osjećam prosto, ne da osjećam, nego mislim razumno, ja nisam osoba kao da sam ja to nešto predvidela, nisam ja, nemam ta neka svojstva, bar mislim da nemam, ako ih imam, ne želim da znam da ih imam, ali svojom logikom i svojim mozgom predviđam da će uskoro doći kraj ovo. Kao što u Americi, nismo se dotakli Amerike, dokle više ta priča i ti klonovi. Evo, najđem na jednom mestu koja je sve ubijen, a to recimo mrtvi su još iz 2019. ili 2020. godine, uglavnom se odnosi na prošle 2 godine. Mrtvi su, Bajden je mrtav. Znači vi vidite da ono njegov dubler koji nosi neku masku, to se jasno vidi. Znači Bajden pravi nije predsjednik, znači nema, ne postoji predsjednik Bajden, da se razume. Pa onda je ubijeni su naravno Clintonovi, oboje muž i žena, pa su ubijeni Obama, oboje muž i žena. Tu imamo te transgendere, odnosno transgendere, te što su menjali polove, tako, muški u ženski, ženski u muški, to je kod njih sad jako izgleda, pored svega ostalog popularno, oni idu sve više i više u to i njih stavljaju. Ministar zdravlja u državi, samo da se setim koju, američkoj, sad pod navodnim Bajdenom, koji ne postoji, koji naravno nije predsednik, jer ako je čovjek mrtav ne može bude predsednik, mislim, prosto i jednostavno, tako. E sad, kažete nam već jedanput da su to klonovi, ko su klonovi, vi sklonite, što kažu ti klonovi nisu živi ljudi, ubijte, sklonite, da ne nanosite više zabunu, jer meni smeta ta zabuna, ja više ne znam ko je tamo živ, ko nije, onda neću znati ko se zaista bori, ko se ne bori. Znači to ostavljanje klonova na svim mestima, Macron i Merkelove isto piše da su egzekutirani, znači ubijeni, uhapšeni i ubijeni. Ovo su njihovi klonovi, vidi se po njenom licu da je maska isto pitanje. Ali sve jedno, mi moramo zvanično, to mora da bude zvanično objavljeno ko je tu zaista egzekutiran, ko je uhapšen pa čeka suđenje. Ja sam prošli put na jednom, ne znam više, internetu pričala za ovoga Epsteina, da on je u stvari živ. I tu isto piše da je on živ, nije egzekutiran, ili imao crnu knjižicu, on im je znači pomogao i dao sva imena ostalih koji će da pohapse i čeka suđenje. Svi ovi glumci hollywoodski, što sam se zaprepastila, Richard Gere, Robert De Niro, George Clooney, Meryl Streep, mislim oni koje smo onako baš gledali kao čak Harrison Ford i tako dalje, naravno već ovog Lady Gaga, Madonna i ostali, Abramović kad to znamo, mislim, masa znači te estrade i masa tih glumaca, tako reći, ceo Hollywood je egzekutiran, mi to, ne mi. A ovo što se pojavlja inauguracija, pa sad Lady Gaga peva, pa neko kaže falšira, pa naravno je falšira, to nije Lady Gaga, ali ja hoću da znam da li stvarno jeste ili nije. Da li nas vara sad Trump, evo vi ste pričali isto, slušala sam vaš intervju, u neku vašu vrstu sumnje. Znači čovjek koji misli, isto koji ja, tu smo isti. I ja razmišljam, ja jesam bila ulica Trumpa, ja i dalje ću pričati za Trumpa, jer Trump ima sad tu vojsku, ja zapravo verujem u tu vojsku, ima alijansu, postoji taj QAnon, zaista postoji, to mi je rekao, to sam dobila informaciju iz Amerike direktno. Znači oni postoje, oni su stvarno čistili te hodnike, spašavali tu decu i tako dalje. Znači snaga koja treba sad da hapsi svuda, prvo u Americi, a onda i svuda po Evropi, mora da dođe ovde, isto. I jednostavno, ona će sad 4. marta verovatno, ili možda nekog 6. ili 15. nije bitno, glavno krajem februara glavne operacije njihove se završavaju. Vidite da smo juče dobili radosnu vest, da su oni sjajno prošli, u Senatu, da su iskoristili tu priliku ne samo da se oslobodi optužbe za, kako da kažemo, prouzrokovanje nereda i nemira, već i da se pomene sve stvari koje su pominjene na onom prošlom impeachmentu, pošto ja kad je trebao da bude impeachment, da bude opozvan. Znači, tu su oni dali videe, slike i tako dalje, podatke. Znači, njegov taj pravni tim je jako dobro odradio taj posao i iskoristio da se stvari okrenu protiv demokrata. I vidite kolika je razlika. Jeste, a republikanci se polako ponovo vraćaju Trumpu, jer su u onom trenutku republikanci na neki način, ajde da kažemo, izdali. Pence je ubijen. Znači, Michael Pence, koji je, sećate ga se u prošlom onom, kada je bio senat, on je predsedavao, tako bio njegov potpredsednik. Znači, Michael Pence je isto uhapšen ovih dana. Bajden je 24. ja mislim da su javili da je 24. januara. Znači, poslovne Kobajagi inauguracije. Znači, mislim, to je toliko, ja sad ne mogu da se setim tačno, ali toliko mnogo mrtvih, da, pa da, šta mi iznenadilo Erdogan? Erdogan je isto ubijen, egzekutiran, znači, to je klon, Macron sam rekla, Merkel, znači, mnogo. Naravno, sve ove kraljevske porodice, Windsor, jel, engleski i tako dalje, i ove druge neke, mislim i holandska, kraljevska, španska, su pripadale tim, da kažemo, tajnim društvima, odnosno tom crnom plemstvu, svi su oni. E sad, zaista je vreme, mislim, mi dugo čekamo i malo saosećamo, zaista, ne znamo više, prosto gubimo poverenje, jel tako? Onda se ja pitam, da li je to taj deep state i sve to, u stvari jedna ovako para sa dve strane, pa na jedno je, na primjer sad da kažemo Bajden, a na drugo je Trump. Pa sad da saznamo istinu, ko je tu živ, ko je mrtav, ko se bori za svetlo, ko se bori za tamu. Jer jako mnogo vremena prolazi, mainstream mediji su zatvoreni svuda, to je nesreća najveća, ali sada ovo u Senatu su mainstream mediji američki morali da prenose. Tako da je narod sad video ono što ranije nije video. Mi smo ovde dosta slika videli o tome što se dešavalo. Mislim, meni više slika da gledam to i tako dalje ne treba. Nama je jasno. Ali želimo sada da vidimo konkretne poteze Trumpa koji će nam pokazati da li će on stvarno je rešio da do kraja na neki način suzbije to crnoplemstvo. Bill Gates i Melinda Gates su mrtvi. Šta vam govori stalno šta će da vam uradi Bill Gates i mi se svi tresemo od straha šta će da uradi Bill Gates, a Bill Gates mrtav odavno. I njegova opet transgender žena, tako Melinda Gates. Znači to su, mi moramo sad da znamo šta je tu istina, šta je laž. Mislim da su toliko dužni da ako su davali te dezinformacije, da nam uskoro se potrude i mainstream mediji, a boga mi i ovi internet mediji, da nam daju prave informacije. Jer mi svakako moramo sami da se okrenemo sebi, da se borimo i da se izborimo. Ali u tome verujem da će alijansa i vojska pomoći i da će u svakoj zemlji, što kažu, skinuti. Oni su tada i rekli, kada proglasimo našu vladu, odnosno našu republiku Ameriku, onda će sve korporacije da padnu i poskidat ćemo sve te vaše vlade. Znači, alijansa bi trebala, znači, general Flynn i ostali generali, McIntyre i onaj Orović i ostali, trebalo bi da, tako, se pobrinu svojim komandovanjem da pošalju vojska, jako dobro obučena, to je profesionalna vojska, da poskidaju, da odrade ono što naša vojska je mogla da odradi, ali nije htjela da pređe na stranu naroda. Ja još jednom pozivam i policiju i vojsku da pređe na stranu naroda i da mirnim putem ne prolivamo krv, ali kad imamo policiju i vojsku uz nas, onda ćemo i mi koji govorimo, nećemo samo da govorimo. Ja znam kad neko kaže vi samo govorite ništa, na šta mislim, ali ja to nisam odgovaram. U redu, ja ću izaći i govorit ću napolju. Borit ću se da vojska i policija budu uz nas, ali želim i tebe da vidim na istom tom platovu i milione još, par miliona takvih kao ti što mi to pišeš i da onda mi svi zajedno slobodimo ovu zemlju. Ja ne znam ako imaš ti neko još pitanje. Hteo bih da se vratim na medicinske teme, dakle, da zaključim sa mojim prijateljicom iz Čačka, zahvaljujući prof. dr. Miladinu Ševoliću, ona je izvedena iz bolnice i ona je sad potpunosti zdrava, a hteli su da je stave na respirator. I ne bi bilo zdravo. Da, prof. dr. Ševolić inače jedini u Skupštini pokrenuo pitanje oko refundacije troškova za lečenje čerke profesora doktora Aleka Račića, koji inače mora da proda stan u Crnoj Gori, da bi jednostavno izlečio svoju čerku od tumora, vodio je u Pariz i tako dalje. Dakle, jedino se angažao profesor Ševolić da pokrene to pitanje u Skupštini, naravno ništa oko toga nije bilo, što govori koliko je naše zdravstvo kriminalizovano i koliko je uništeno. To je išlo polako, polako, davno, polako, polako. I na kraju, evo, pitanje oko protokola lečenja za COVID bolesnike. Na početku je u protokol bio uvršten obavezno i klorokin, koji je odličan za profilaksu. Nature je dokazao da zatvara ulazak bilo kog virusa. Kažu klorokin i cink i naravno ovi vitamini, jel? A inače, koristio se i remdesivir, koji je... Da, za njega kažu da su velike, a jako je skup. Znači, oni su uzeli... $3.000 više. Da, Svetska zdravstvena im propisuje najskuplji lek, antivirusni, da kažemo, ali pritom najtoksičniji. I on ne daje nikakve efekte, a toksično oštećuje, znači, druge unutrašnje organe pravi čoveka bolesnim, jel? Ne bi bio bolestan. Znači, potpuno su se pravile greške. A hlorokin je jeftin lek, kao je ivermektin, koristio se za plazmodiju malarije, koristi se uopšte, mislim, protiv svih parazita, tako. I ima tu neka veza između parazita i ovoga što se sad dešavalo, da recimo su se tu ti baš antiparazitici pokazali kao uspešni lekovi. Jeftini i pritom lekovi koji ne daju neke toksične efekte. Jer sad dobro, ovaj samo nije za one koji imaju aritmije sa srcem, to sam rekla i ranije, oni bolje da ne naprave nešto, ali mogu da uzmu drugi koji nema. Evo, već sad znamo dva koja bi mogla se koristiti. Mislim, a isti princip dejstva. Da, i Rusi su otkrili sa svojim antiparazitikom, antimalarikom, da on deluje na... Iz razgovora sa jednom mojim drugaricom koja leči upravo COVID pacijente, ona mi je rekla da je sadašnji protokol se zasniva samo na antikoagulantima. Dakle, samo to da je pacijenta... Da, sad se daju, da, vidite, zbog ovog što sam ja pričala malopre, kako deluje i šta je nađeno na obdukcijama, tako, naravno daju se antikoagulantni, ako ima nešto na plućima, neku bronhitis ili bronhopneumoniju ili pneumoniju, sad to su stepeni oštećenja, onda se mora dodati antibiotik da bi se to bez posledica zalečilo. Znači, onda ide antibiotik, idu antikoagulansi, idu ovi antiagregacioni lekovi kao što je Andol ili aspirin, tako, od 100 miligrama. To bi otprilike bilo uz sve ove vitamine koje smatramo jačanje imuniteta, tako i delovanje. Neko je čak rekao da taj vitamin D ima neke receptore slične s nekim drugim, pa preko toga postoji zapravo nekakav put, da ne objašnjavam patofiziološki, koji može dobro da deluje na bolest, pa se zato uzima, ali eto i on može da ima neželjene efekte, pa zato mi pričamo da je najbolje, ja sam jednom i rekao, uzeti K2D3, zato što on ima taj K2 vitamin koji će sprečiti ono nagomilavanje kalcijuma na zidove krvnih sudova, a isto tako stvaranje kamenja, jel, u bubrezima ili žuči. Tako da, mislim, sve ima svoje dobre i loše strane. Mislim, ali... Dakle, ne treba uzimati vitamin D samostalno, nego u kombinaciji sa K2, upravo zbog kalcifikacije krvnih suda, može da izazove srčani udar, moždani udar, ako se previše uzima. Da, da. Eto, profesorka, hvala vam na ovom razgovoru, bilo mi je zadovoljstvo. Pa eto, pričali smo onako kao što bi pričali, a tako kod kuće. Jeste, pa i kod vas smo kuće, tako da. Kod kuće, da. U opuštenoj atmosferi. Hvala vam, blagodari. Ja pozdravljam sve slušalci i gledalce čuvene, sve čuvene, da kažem, sve popularnijeg kanala koji se poziva različite goste, potpuno različitih, kako da kažemo, struka, profesija, opredeljenja, sa punim jednim ovako razumevanjem, uvažavanjem, poštovanjem i mislim da treba i drugi da se ugledaju na Aleksandra Metanoju, kako ga zovemo, Mitrovića, koji punim, što kažu, srcem i plućima isto doprinosi svojim pacijentima nešto dobro, leči ih i onda vidi izlečenog pacijenta, pa nema veće sreće nego kad si ispunjen i vidiš kako on sljedeći put kad ti dođe, kako su mu nestali oni problemi tvojim lečenjem, o tako. Mislim, tako da to treba da nas ispunjava, to nam je neki smisao. Inače, na kraju da pomenem da ste vi specijalista za dijabetes. Da. I šta bi mogli da preporučite ljudima kako da preveniraju tu bolest? Da zdravo žive, da paze na svoju... Da, prevencija je jako bitna. Prevencija je jako bitna, da vam kažem, vidite sad se govori zapravo u mnogim slučajima da dijabetes kao bolesti ne postoji, ne treba ići ono... Znate, smo mi došli do transplantacije pankrasa da bi lečili dijabetes, pa te transplantacije nisu uspevali i tako dalje. Insulini, doživotno, to ono što ja kažem, mi u stvari ne izlečimo pacijenta, mi samo doživotno mu dajemo doživotnu terapiju i on je pije da mu bude lakše. Ali mi želimo, recimo, da čovek nema dijabetes. Oni koji su gojazni, odmah da vam kažem, za vas postoji velika nada. Jer vi u stvari nemate dijabetes kao dijabetes. Vaša osnovna bolest je gojaznost. Znači tonus hleb, povrće, bezaprške, voće, ali ne banana, grožđe i lubenica, nikako, dozirano, pa polako, sve manje i manje količine hrane, fizička aktivnost, ali ne prejaka, niste navikli i to može biti opasno, nego umerena, pa spontano sve više i više koliko vam kondicija dozvoljava i merite se i vidjet ćete, merite onda i šećer i merite dnevni profil šećera i 3 meseca uzmite, izmerite na početku takozvani tromesečni, znaju u laboratorijama koji je to, i za 3 meseca ponovo i vidjet ćete kako ćete doći ako sad niste u granicama. Ako ste glazni, ne vodite računa šta jedete, sigurno niste. Sigurno on malo oscilira. Mogu vam reći kad je neka bolest, kad se razboli od neke bakterijske infekcije, znači prave infekcije, ili recimo sad ovo što smo imali, onda vam se poremeti sve u organizmu, i šećer, i holesterol, i jetra popušta, odmah oni jetrini enzimi koji zovemo transaminazi i još neki drugi odu gore. Svi faktori zapaljenja kao sedimentacija, CRP, odu gore. Interesantno je da u COVID-u nismo imali znake zapaljenja, jer nismo imali kod svih pacijenata skok neki značajan leukocita. Ni oni granulocita za bakterije, ni oni klipocita ako je virus u pitanju. Ništa nije skakalo. Imali smo čak manjak. A kad je manjak? Kad imate zračenje, znači opet vas podsjećam na 5G, i kad imate trovanje. I opet podsjećam na obavezno, mora se u državne ustanove vratiti uzimanje krvi za toksikološke analize. To je dužna država. Javno zdravlje, još uvijek imamo to javno zdravlje. Moramo voditi računa o tome, kao što svakome treba uzeti. Ja sam napisala knjigu, zapravo monografiju između ostalih ovih knjiga i zbirki pesama, ženske seksualnosti i tako dalje. Pa smo došli nekako i u tu oblast, osim ove oblasti što se rano idu u menopauzu, ostaje sterilan, i muškarac i žena su sterilni, moraju da idu na veštačku oplodnju. To je sad masovna pojava, više se niko normalnim putem, što kažu, nema začeća, nema porođaja i svega toga. Pored toga, mislim da te transmisivne bolesti, pošto nam je moral takav, pa promiskuitet vrlo veliki, ne vodi se računa, znači menjanje partnera ide onako kao ringišpil, onda jednostavno, vidite i ovde postoje segmenti tog, 4 segmenta HIV virusa, kako je rekao Montaigne, tako. Znači, molim vas, idite, uzmite, dajte krvi, žene i muškarci, isto, jedni i drugi mogu biti bolesni. Nekad je muškarac, nije ima jednu ženu, nije menjao, ili jednu devojku i molim lepo, sve je okej. Ali imate i žene koja je jura okolo, pa samo menjaju. Nije bitno. Uopšte ne pravim razliku da me neko pogrešno ne shvati. Ali ispitajte taj HIV, ispitajte HPV. Devojčicama su jedno vreme bio program davanja HPV vakcina. Da se ne bi razvio kasnije u životu karcinom grlića materice koja je bio vrlo čest. Velika incidenca. I onda se pokazalo da su one upravo dobijale kasnije karcinom grlića materice i da su sve bile sterilne. Znači, ta vakcina automatski otpada. I zato, ako vaš partner ima taj HPV, mora da se zaštiti da vam ne bi izazvao karcinom grlića materice. Ako ste žena. Treba da proveri HIV. I vi treba da proverite HIV. I treba, još dva postoje, jetrina virusa koja se prenose krvlju. To može recimo i hirurg kad radi pa se poseče i tako dalje, zato nas u bolnici su prozivali da primamo te vakcine protiv hepatita B i C. Mada sad sam čula da je bilo dosta smrtnih slučajeva baš za ovaj hepatit C, pa pitanje je kako je pravilno. Znači sad se sve nekako promenilo, opre svuda. Znači, ali dobro, ovo se uzme prosto iz krvi da se vidi da vi nemate pozitivan HVB, HVC, znači hepatitis virus B, hepatitis virus C, HIV i ovaj HPV. I onda je jednostavno opušten u život. I kad bude dobra hrana, kad izađe ponovo sunce, kad se sklone ovi tepisi i otrava koje gledamo i kad budemo videli nebo ko nekad kad smo bili deca, i prave oblake, i pravu kišu, i sneg, i sve ostalo, i kad budemo prodisali, i kad prestanu da nas napadaju svi ovi napadači, agresori raznim sredstvima, zdrava hrana, organska, neprskana, genetski nemodifikovana, mi, ljudi, genetski nemodifikovani, ako treba idemo na selo. Mi smo došli u tu situaciju da razmišljamo, pa evo ja sad razmišljam na rtnju, kažu 7, ne znam koliko, nešto malo, par hiljada, može se kupi jedna mala, da kažem, kućica, šta ja znam, a ono zdrav vazduh, fin, pročišćen, nije još uključena 5G mreža, kažu još ima neke prosto tajne, jel, šamane, vanzemaljce, ove, one, u što ja naravno ne verujem, ali da je zdravo, zdravo. Prema tome, neka energija tu postoji, to stoji. Tako da, kažu su piramide generatori energije, ja sam bila i u visokom. Sve to može uvek biti prevara, znate, kao ovo što vam kažem u politici. Po politici, brate, imate najviše prevare. Ovo sad što mi gledamo i slušamo, to su sve prevare. A, nažalost, i u životu, stvarnom životu, van televizora, imate prevare. Eto, zato ću vas pozvati kad budem neku pravila promociju, da ja imam pesme, po nekoliko pesama na temu laži, šta, ko vas sve laže, pa onda ko vam govori istinu, čiji je blagoslov bitan i tako dalje. Živimo u zemlji laže i ovaj psihopata koji vlada Srbijom je veliki manipulator i još veći lažov. Dakle, te 4 sekvence HIV-a koje su ubačene u SARS-CoV-2 virusa odgovorne za pad imuniteta, ali hteo bih da razjasnim jednu stvar, govorili ste o dijabetesu tipa 2. Da. Hteo bih malo da kažemo nešto... Pa gojaznost, obično su gojazni. Da, to smo razjasnili. Ali hteo bih da kažemo nešto o dijabetesu tipa 1, to je mladalački dijabetes. Genetski. Postoji genetska predispozicija, ali ja sam čitao interesantne studije o tom dijabetesu da kravlje mleko u stvari je pokretač te genetske predispozicije, zato što proteini kravljeg mleka su veoma slični po strukturi ćelijama pankresa koje proizvode insulin i da upravo zbog toga i da je jednostavno u lečenju ne treba davati deci kravlje mleko i to je jednostavno lek kod te genetske predispozicije. Ne treba, svakako ne treba i kao neka vrsta prevencije, jer vidite suština tog tipa 1, znači uvenima koji se dobija rano u životu, u detinjstvu, je upravo nedostatak insulina. Znači vi ako i ovaj ima i ovaj, onda ćete odmoriti, kako da kažem, pankreas će se umoriti, jednostavno će reći aj sad malo da odmoram i neće lučiti. I vi ćete zaista imati nedostatak insulina. Znači ako ne upotrebljavate kravlje mleko, to može da bude faktor koji će smanjiti lučenje insulina od strane pankrasa. I 5G mreža ustanovljena, eto moram opet da uletim još jednom, ustanovljena za dijabetes. Jedan mladi kolega je rekao, primetili smo skok šećera kod ovih u nekoj studiji izloženih 5G zračenja. I sad šta je? Nađeno je da, evo, mozak kad je u pitanju, neću da zapostavim ni vašu struku, mozak kad je u pitanju, kažu luči se, šta se izlučuje? Izlučuje se albumin, više albumina. Kad se izlučuje više albumina, onda postoji ona sklonost za povećanu incidenciju obolevanja od Alzheimera. A luči se više insulina, ako imamo hiperinsulinemiju, faktički taj se insulin troši, nije ga potrebno toliko, jel, za onaj metabolizam šećera, koliko ga imamo, i faktički vi vremenom stvorite tu insulinsku rezistenciju, da jednostavno ne prepoznaje ćelija u kojoj treba se izmetaboliše šećer, ne prepoznaje više taj insulin. I vi ga imate, ali u suštini ne možete da ga upotrebite adekvatno da lečite vaš šećer. Znači, time smo objasnili zašto se dijabetes stvara u studijama praćenih, tretiranih u blizini nekom 5G mrežom i povišenom frekvencom 5G mreža. Samo bih hteo da razjasnim kad su u pitanju ove kliničke studije za dijabetes tipa 1, juvenilni dijabetes. Dakle, kravlje mleko ima sličnu strukturu kao ćelije pankresa i onda dolazi do autoimune reakcije. Da, pa ne prepoznaje. Kad pije kravlje mleko dete, imunitet napada ćelije pankresa i uništava ćelije pankresa. Da, da, svakodnevno. I lek je u stvari po tim lekarima koji su radili studije ne davati deci kravlje mleko koji imaju tu genetsku predispoziciju. I kad se ne daje kravlje mleko, ne dolazi do uništavanja ćelija pankresa i ne dolazi do razvoja. To je to prepoznavanje i neprepoznavanje. To imamo sad i kod ovih vakcina o kojima pričamo. Znate, uništavate vaš imunitet i više ne prepoznajete sopstvenu ćeliju kao sopstvenu, nego počnete nju da napadate kao da je ona strani onaj genom koji ste uneli sa vakcinom. I onda se razvijaju ta autoimuna bolesti. Znači stvarate autoimunitet. Da, slično jer u tim RNK vakcinama, Pfizera, Moderne, taj protein šiljak u stvari je strukturno sličan sa sincitinom placente. Tako je. I onda dolazi do steriliteta, autoimune reakcije. Žena ostaje sterilna i kad zatrudne ne može da iznese. I mi se čudimo, da, zašto toliko sterilnih mladih žena dolazi? Da li je onda cilj njihov depopulacija? Pa jest, pa upravo to. Smanjenje nataliteta, sterilna žena, sterilni muškarac i molim lepo, veštačka oplodnja, kad uspe, ko ima para, nema para, pošto se to plaća, strašno se plaća, poneko dobija država, ali mislim da toga više neće biti, jednostavno vi imate na sve moguće načine uništavanje.